Da uplatim kruh, da. Poslije. Da. Hvala. Volite. Hvala vam. Sinja. Sinja. Vidjeli ste, vrlo je jednostavna procedura ukoliko nekome želite priuštiti kruh za poslije. Osoba znači, dođe, kupi sebi kruh i kupi jedan kruh za poslije, znači sve je legalno, u tu vreću se stavlja račun, znači sve, znači ništa se nema, nikakvih prevara. Evo, kažem, trgovkinje i vlasnici pekara znaju, znači u svom rejonima ljudi koji su socijalno ugroženi i kojima je ta pomoć potrebna. Evo, kako smo i sami na početku bili malo skeptični da će se to iskorištavati, ali evo, kroz priču mislim da se do sada nije zloporabila. Brojke za prošlu godinu govore o 5.500 pekarskih proizvoda ostavljenih za poslje. Podatak je to koji istodobno veseli i zabrinjava, ali opravdava postojanje akcije koja je ispočetka dočekana s velikom dozom skeptičnosti. Mi smo išli s time da se u pekari može kupiti i kifla ili čak i burek, znači ako znamo da ima takve, znači znamo kakva je socijalna slika i ne samo Slavonskog Broda nego cijele Hrvatske, znači u pekari svaki proizvod koji vidite se može kupiti za poslje. Tako da evo, to je što je prednost što se u pekari nije samo kruh, znači možete kupiti ako znate da imate u susjedstvu ili nekako dijete ili neko koje znači roditelji nisu baš u mogućnosti, možete ih evo na taj način, što kažem, ili malo raspoložiti. Ali i učiniti dobro djelo. Tada Ćosić u pekari radi već dugi niz godina i sama kaže kako ima dosta onih koji na ovaj način pomažu, ali i onih kojima to puno znači. Bude dosta, a još više traži nek što se uplati, a mala crkva nam uplati svaki mjesec 200 kuna, tako da to bude isto za prilog koji nema i koji si siromašni i tako da nekako se pokrivamo s time da podijelimo kruh. Kako ljudi imaju novac, toliko nam plate kruh. A mi glavno vodimo računa da im podijelimo, ako nam danas preostane taj kruh, da nismo podijelili. Mi sutra njima dijelimo svježi kruh. Tako da dobiju svakodnevno svježi kruh od nas. Iako pekara koje su uključene u kruh za poslijima već puno, tu nije kraj nastojanjima volonterskog centra, odakle u Slavonskom Brodu sve i krenulo. Naravno da ovim putem pozivamo i dalje sve pekare da se priključe, a jedno od daljnjih koraka kojima ćemo se poslati inicijativu su trgovački lanci koji imaju unutar svojih centara pekare, znači da i tamo pokušamo tu akciju presjekati. Jer sve je bolje od bacanja hrane, posebice kada znamo koliko gladnima u svijetu. Ovako osobama, pa i cijelim obiteljima u teškom novčanom stanju, barem je kruh osiguran i to je najmanje što svatko od nas može učiniti.